Bivši predsjednik SAD-a Donald Trump odbio je poziv ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog da posjeti Ukrajinu kako bi se uverio u razmere sukoba, dodajući da poštuje Zelenskog, ali da bi ta posjeta u ovom trenutku bila neprikladna. Izuzetno poštujem predsjednika Zelenskog, ali mislim da bi bilo neprikladno ići u Ukrajinu u ovom trenutku, rekao je Trump, prenosi Newsmax. Prema rečima Trumpa, administracija predsjednika SAD-a Josepha Bidena trenutno ima posla sa Zelenskim i ne bi želio da stvara sukob interesa. Zelenski je poziv Trumpu da posjeti Ukrajinu uputio nakon što je bivši američki predsjednik izjavio da bi mogao da okonča rat u Ukrajini u roku od 24 sata ako pobjedi na izborima sljedeće godine. Zelenski je u intervju za NBC doveo u pitanje Trumpovu tvrdnju i pozvao ga da posjeti Ukrajinu kako bi lično video razmere sukoba. Ako može da dođe ovdje, treba će mi 24 minuta. Da, 24 minuta da objasnim predsjedniku Trumpu da ne može da upravlja ovim ratom. On ne može da donese mir zbog ruskog predsjednika Vladimira Putina, rekao je Zelenski. Trump je ranije tvrdio da do rata ne bi došlo da je on bio predsjednik kada je počeo sukob, kao i da bi mogao da to reši za jedan dan ako bude ponovo izabran.